U Hrvatskoj ligi za košarkaše u kolicima u ovoj sezoni natječe se 10 klubova koji su raspoređeni u prvu i drugu ligu u kojima je po 5 ekipa. Prošle godine kupi prvenstvo osvojio je Zadar, koji je i ove godine sladao svog najvećeg konkurenta Zagreb, koji osim u domaćim natjecanjima nastupa i na međunarodnim. To su dvije ekipe koje će se i ove godine boriti za naslov prvaka Hrvatske za košarkaše u kolicima. Prvo će nam trebati onaj sigurnost u igrače, jer pali smo psihički od prošle godine, tako je Zadar prošlu sezonu uzeo i prvo onaj kup i ligu. I tu nam je ekipa malo pala psihički, trebamo vratiti pouzdanje u ekipu, što se nadam ovako kroz ove sad utakmice kroz ligu do play-offa, da bi odigrao da vratim ekipu psihički, da vratimo to pobjednički, da izađemo opet na pobjedničke staze i da bi do play-offa bili spremni, da bi opet vratili prvo na prvo mjesto u Zagrebu. Košarkaški klub Invalida Brod bio je domaćin trećeg turnira prve lige, dok su na prvom, koji je održan u Splitu, sa 65-58 pobjedili Varaždin, dok su poraženi od domaćeg Splita. S obzirom da je u ligi 5 klubova, Brođani su na drugom turniru u Varaždinu bili slobodni, dok su na trećem kao domaćini zabilježili polovičan učinak. Prvo su sa 67-46 poraženi od Zagreba, a onda su u vrlo važnoj utakmici sa 66-56 po drugi puta u ovoj sezoni bili bolji od Varaždina. Nama je cijelo nekako prvenstvo, nekakvi početni cilj bio osigurati ostanak u prvoj ligi. To smo dobrim dijelom uspjeli, jer smo na drugom turniru izravno konkurenta sladali 7 razlike. Praktički smo potvrdili ostanak u prvoj ligi, a onda je nam slijede ostale utakmice protiv Zadra, Splita i Zagreba, pa ćemo onda vidjeti na koju ćemo se poziciju plasirati uoči play-offa, a kad dođe play-off sve je moguće. S ove dvije pobjede protiv Varaždina prva ekipa Broda ima učinak 2-2, te su na najboljem putu da kao i prošle godine osvoje četvrto mjesto i plasman u doigravanje. Protiv Zagreba, koji od početka imao stalnu prednost, za Brođane je povratnik Josip Koški ubacio 13, a Anđelo Radoš 12 koševa. U pobjedničkoj ekipi Zagreba prvo ime bio je Aleks Franju s 22 poena, dok su Luka Bastalić i Ivica Vojica imali po 13 ubačaja. Je, što se tiče ove utakmice, ovo je očekivano da smo pobjedili. Bio je veliki rezultat, nismo očekivali voliko, ali eto istaklo se, oni nisu imali jednog igrača, bio je povrijeđen, tako da nam je naša bila prednost. Igrali smo, malo smo podbacili, igrali smo prvo kolo u Splitu, tu smo bili nespremni i psihički i fizički, tako da smo izgubili i od Zadra i od Splita, i to velikom razlikom. Tako da se moramo vat najim ostalim utakmicama i u play-off. Tako da još nije sve gotovo, imamo još uvijek šanse da bi bili opet prvaci, da ono što smo osvajali do sada, da bi opet nastali osvajati. Pa dobro, generalno s obzirom na okolnosti situacije, realno je. Brža su ekipa, kompaktnija su ekipa od nas. Mislim da bi bolje prošli, nismo uigrani, imamo glavne igrače koji su nam bez treninga iz opravdanih razloga i tako. Malo nešto smo sad s ozljedama isto u problemima i tako, nemamo taj kontinuitet, ali dobro. Mi se nadamo da možemo nešto do play-offa na godinu nešto i riješiti pa popraviti u našoj igri. U drugoj utakmici protiv Varaždina pobjednik je odlučen u posljednoj četvrtini, dok su za pobjedu Brođana sa 66-56 najviše zaslužni Željko Klarić sa 26 i Alen Radoš s 15 koševa. Druga ekipa Brođana natječe se u drugoj ligi, te oni iz 4 utakmice imaju 3 pobjede i 1 poraz, i to druge postave Zagreba. Zato su 2 puta dobili Koprivnicu i jednom gradskog suparnika Brod na Savi. Od prošle sezone uvedeno je i pravilo da 2 igrača iz druge lige smiju igrati za klubove u prvoj, a to za Brođane koriste Josip Koški i Šimo Šimić. Pa dobro, evo sad ova sezona je krenula pravo dobro. Pa vidit ćemo sad, znači, na proljeće šta će biti. Znači imamo 3 pobjede, 1 poraz, imamo još 4 kola, što znači da još smo za prvu poziciju igre, pa vidjet ćemo. Nek se igra, evo. Ja bih volio da prva ekipa ostane u prvoj lizi, a mi ne budemo, pa ćemo biti prebacivač. Ako budemo mi prvi, oni ispadnu, mi ćemo, pravit ćemo opet ekipu. Utakmice trećeg turnira u dvorani osnovne škole Dragutin Tadjanović sudili su Brođani Hrvoje Pencinger i Krunoslav Pejić, koji je ovo ljeto bio na košarkaškom turniru u Tokiju na paraolimpijskim igrama. S druge strane, Pecinger se upravo nalazi u Madridu, u kojem se održava Europsko prvenstvo A divizije između najboljih reprezentacija u ovom sportu.
Što se tiče hrvatskog prvenstva u prvoj i drugoj ligi, nastavak je u veljači sljedeće godine, dok će prvoligaši četvrti turnir imati u Zadru, dok je posljednji peti u Zagrebu, a onda kreće doigravanje za prvaka.